Stup memorije, zahvala pokojnim kantačima i nadahnuće budućim naraštajima, knjiga je o povijesti crkvenoga zbora Svete Cecilije u Kašte Lukšiću, koju je uz autora Ivana Burića i župnika don Stipana Šurlina predstavio maestro Šime Marović. Crkveno pučko pjevanje ne smije postati folklorno i zabavno, jer mu je prvotna svrha slaviti Boga u sakralnom okružju, kazao je maestro i pozvao pjevače da čuvaju svoje originalne napjeve, njih stotinjak, koji su se kroz povijest prenosili od uha do uha. U knjizi je autor iznio pravilnik iz 1892. po kojem i danas djeluje ovaj zbor, te popis svih do sada upisanih članova. I dok je na počecima pjevanje u crkvi u Kašte Lukšiću bilo samo za muškarce, od 50. godina prošloga stoljeća to je omogućeno i ženama. Muški dio zbora zadržao je tradicijski naziv, kantači, i uvijek ima svog posebnog voditelja. Danas je to Nedjeljko Kovačev, a cijeli zbor vodi studentica Glazbene akademije Antonela Pilić-Burić. Iskreni i dragi ljudi koji gaje autentično zajedništvo, kako je kantača opisao župnik, svake godine prema pravilniku upisuju nove članove na blagdan svoje zaštitnice Svete Cecilije. Danas su najmlađe među njima 23 godine, a najstariji je autor ove knjige Ivan Burić, kojemu je 87 godina, a u zboru pjeva od svoje 17.